našem sadu u Sofiji, gdje je u stvari njihovim prostorima prikupljena ova pomoć. Na apel naša ambasada odazvao se veliki broj građana Bugarske, isto tako naši građani koji žive na teritoriji naše susjedne zemlje. Moram da kažem da istaknem da je angažovanje i bugarske vlade kao i velikog broja njihovih firmi, kao i njihovog Crvenog krsta, do danas uputilo oko 10 šlepera pomoći ka našoj zemlji. Također, što se tiče ambasade, oni ističu da imaju vrlo dobru saradnju sa graničnim organima kao i sa carinskim organima obe zemlje i da svakako akciju nastavljaju. Ova roba će u toku današnjeg dana i sutrašnjeg već biti pretovarena i poslata na destinacije gdje Republički Crveni krst bude odredio na najugroženije područja. Radi se o velikoj količini vode, prehrambenih proizvoda, hrane za bebe, pampirse itd. I svakako da smo veoma zahvali našim ljudima koji nas predstavljaju u susjednoj zemlji.